Pravomoćnom presudom Općinskog građanskog suda u Zagrebu određeno je Hrvatskom Telekomu da jednom pretplatniku plati iznos od 925 kuna sa zakonskom zateznom kamatom od 1. prosinca 2003. godine do isplate. U tužbi obrazlažući ništavost tužitelji ističu da je došlo do povrede prisilnih propisa, jer je Republika Hrvatska propustila imenovati određena telekomunikacijska tijela te je zbog toga zaobiđena redovita zakonska procedura, koja je neophodna kod donošenja odluke o tarifnom sustavu i načinu obračuna telefonskih usluga. U odnosu na Hrvatski Telekom, tužitelji smatraju da je došlo do povrede troškovnog principa, odnosno načelu temeljenog na troškovima, jer je prihod Telekoma u očitom nerazmjeru s cijenom i načinom obračuna telefonske usluge i ostvarene dobiti Hrvatskog Telekoma. Tijekom dokaznog postupka sud je izvršio uvid u fakture, račune, ugovore, odluke, cjenike, opće uvjete, dopise, provedeno je vještačenje po vještaku financijske struke te sud utvrdio da je tužbeni zahtjev osnovan. Iz dopisa Državnog odvjetništva broj od 2. veljače 2005. godine proizlazi da se na sastanak zakazan za 16. veljače 2005. godine u 12:00 sati pozivaju predstavnik Ministarstva mora, turizma, prometa i razvitka, punomoćnik Hrvatskog Telekoma d.d., predstavnici Općinskog državnog odvjetništva u Zagrebu i punomoćnik društva Potrošač u svezi podnošenja 35.000 prijedloga za mirno rješenje spora, odnosno društva Potrošač protiv Hrvatskog Telekoma i Republike Hrvatske radi isplate, a u svezi obračuna telefonskih usluga, ali pretplatnici Hrvatskog Telekoma nisu namireni. Građanski odjel Vrhovnog suda Republike Hrvatske je na sjednici odjela 30. siječnja 2020. donio pravno shvaćanje o tome kada počinje teći zastarni rok kod restitucijskog zahtjeva. Prema tom shvaćanju zastara počinje teći od trenutka pravomoćnosti odluke kojom je utvrđena ništetnost ugovora, a ne od trenutka ispunjenja obveze ništetnog ugovora. Takvih ima preko 1 milijun pretplatnika koji mogu tražiti zadovoljštinu na sudu protiv Hrvatskog Telekoma, što čini iznos od preko 1 milijardu kuna sa kamatama od kraja 2003. godine. Molimo Hrvatski Telekom da uredno plaća svoja dugovanja.